Dame i gospodo, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 7. Večeras će igračica s nedobitnim listićem na Loto 7 imati novu priliku za osvajanje sjajnih dobitaka. S nama je dobitnica 17. kola od 28. veljače 2024. Dobro nam došli, slobodno se predstavite. Ja sam Jasna iz Zagreba. Dobrodošli, gospođo Jasna. Kratko pitanje za vas. Hoće li vam ovo večeras biti prvi veći dobitak? Pa... nemam još, ali možda. Nadamo se. Sretno vam onda bilo. Slobodno zavrtite naše kolor. Imate priliku osvojiti sve do 100.000 eura. Hvala lijepo. Vrtnja je valjana, samo ako kolo prođe minimalno jedan puni krug. A ostvareni dobitak je tamo gdje se zaustavio plastični jezičac, dakle na 5.000 eura. Super. Gospođo Jasna, iskrene čestitke. Hvala. Osvojili ste 5.000 eura. Hvala lijepo. I zato čuvajte svoje potvrde o uplati, jer iako niste ostvarili dobitak u igri Loto 7, imate priliku za druge vrijedne dobitke. Pogledajmo sada uplate ovog kola. U ovom 19. kolu jackpot sedmice iznosi 1.000.000 eura. A u igri Joker u 56. kolu jackpot iznosi 245.579 eura i 5 centi. Napominjemo, dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura. Ostvareni Joker broj i odigraj dva Joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo večerašnje Joker brojeve. 2 3 2 2, 9, 4. A dobitna kombinacija u igri Joker glasi 2, 3, 2, 2, 9, 4. Voliš loto igre? Igraj putem Lutri aplikacije neku od loto igara za minimalno 2 eura i osvoji popust. Više informacija potražite na Lutrija.hr. 14 15 3 18 26 9 31 i dopunski broj je 33. A dobitna kombinacija glasi 3, 9, 14, 15, 18, 26, 31 i dopunski broj je 33. Slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Sedmica nije pogođena, ali kao što možemo vidjeti imamo dobitak 6 plus 1 od 50.000 eura. A u ovom kolu dobitna potvrda druge šanse uplaćena je na prodajnom mjestu Hrvatske lutrije u Samoboru. Iskrene čestitke svim našim sretnim dobitnicima. Evo i što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 250.000 eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50.000 eura, dok je sedmica 1.000.000 eura. Izvučene uplatne brojeve druge šanse pratite putem interneta na Lutrija.hr. Vjerujemo da ste uživali u današnjoj emisiji i nadamo se da su izvučeni baš vaši sretni brojevi. Dame i gospodo, lijep pozdrav.
Poštovani gledatelji, u ovom 19. kolu igri Loto 7 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 3, 9, 14, 15, 18, 26, 31 i dopunski broj je 33. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot koji iznosi 250 tisuća eura. Dobitak 6 plus 1 iznosi 50 tisuća eura, dok je sedmica 1 milijun eura. Iskrene čestitke svim našim sretnim dobitnicima. Lijep pozdrav!